Kažu ljudi, kad nas sretnu, nema gdje vas nema. I zaista je tako u proteklih 18 sezona emisije. Ovoga puta potegli smo do Imotske krajine. Malo nogometni turnir mladih Imotske krajine, koji se igra u kontinuitetu od 2007. godine, a organizira ga udruga KUM iz Prološca, okupio ove godine 43 ekipe koje su se natjecale u 5 kategorija i koje je ukupno uključeno više od 400 djece mladih u dobi od 7 do 18 godina. Osjećaj je naravno predivan, nakon toliko godina smo i osvojili ovaj turnir, napokon nastupamo već sigurno 5 ili 6 godina, doćemo i do godine i sve dok budemo mogli igrati i nastupati vamo. Stvarno je sve super organizacija, na ništa se ne možemo požaliti, suti su isto stvarno iskreni, donose odlične odluke i sve je super. I protivnici su također korektni i sve je stvarno odlično. Malo nogometni turnir mladih Imotske krajine jedna je od niza aktivnosti projekta Mladi kao pokretačka snaga, kojeg provodi udruga KUM uz podršku Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade, a čiji je cilj povećanje kvalitete života mladih u ruralnim sredinama. Lani smo počeli s ovim imenom, s ovom ekipom, osvojili smo drugo mjesto, nažalost u finalu bili, ali ove godine smo se vratili, skupila se ekipa malo mlađa koja je u kafiću stalno i evo došli smo do prvog mjesta. Zahvaljujem se organizatorima i sve je bilo u redu, suci također. Planirate li nam doći i do godine podržati? Pa sigurno će se kafić prijaviti, ali vjerojatno bez nas neki stariji koji ne mogu više doći. Ovo natjecanje je specifično po tome što se ne igra za novčanu nagradu, nema kotizacije, nego je sudjelovanje besplatno, što šalje jedinstvenu poruku. Prijavi se, igraj, pobjedi. Mi smo zadovoljni i sa organizacijom, zadovoljni smo odazivom, mislim da su zadovoljni i natjecatelji i njihove ekipe. Ujedno bi čestitao pobjednicima, neko mora izgubiti, to je tako, a posebno bi se zahvalio i Ivanu Striniću, našem bivšem reprezentativcu koji nas je podržao i izdvojio svoje dragocijeno vrijeme za djecu i mlade, a njima to puno znači. Već duži niz godina organizator turnira brine se da na samoj završnici sudjeluje netko od bivših ili aktualnih proslavljenih nogometaša, te dodjele pehare i medalje svim nagrađenim ekipama. Tako su do sada turnir podržali i nagrade uručili Ante Erceg, Andrija Balić, Ivan Gudelj, Boro Primora, Stipe Pletikosa, a ove godine to je učinio nekadašnji hrvatski reprezentativac i nositelj srebrne medalje iz Rusije, Ivan Strinić. Hvala vam od srca što ste nas podržali, a jeste vi kad sudjelovali na nekakvom ovakvom turniru? Pa kako ne, pa to su sami počeci i moji evo, i ove djece, tako da tako sam ja počimao i u dvoranama i na igralištima, tako da evo, baš mi je drago. Evo. Usuđujemo se reći onda da mogu sanjati velike snove. Nadamo se da će jednog dana i ova krajina iznijediti igrača poput vas. Pa evo, ja se nadam da će biti što više i boljih i od mene i evo, nadam se da će biti. Ali evo, kao što sam i rekao, najvažnije je da se druže, rekreiraju i da su u sportu općenito.